Pa je, bilo sam na utakmici, da jutro smo se vratili rano, doista atmosfera je bila izvrsna na samoj utakmici i naravno pobjeda, to je veličanstven osjećaj i drago mi da sam bio tamo. Nismo uspjeli proslaviti s reprezentacijom jer smo se nakon utakmice odmah vratili natrag. Ali evo, još jednom čestitka igračima, čestitka stručnom stožeru. Očekuje nas Brazil u petak, utakmica će biti sigurno teška, ali vjerujemo da će naši dečki skupiti snage i, i da će naš stručni stožer na čelu sa izbornikom pronaći taktiku za koja će se na najbolji mogući način suprotstaviti Brazilu, koji je jedan od favorita za osvajanje svjetskog prvenstva.